Zahvaljujem potpredsjedniče, državni tajniče sa suradnicom, kolegice i kolege. Pred nama je preočito, što su već i kolegice i kolege rekli, gašenje požara, ali doslovno u zadnji tren, jer 31.12. je blizu i zapravo je nemoguće i zamisliti da se moglo kasnije donijeti ovo produljenje privremenih rješenja. To da se ono donijelo bez ikakve radne grupe, to je isto tako razumljivo i sada se ovdje govori kako je ovo zapravo jedna velika i važna stvar u neizvjesnoj ekonomskoj situaciji gdje je itekako važna i svjesni smo svi toga kakva će biti sljedeća sezona. Da ne govorimo o današnjim nepojmljivim i alarmantnim brojkama koje su više nego zastrašujuće i koje bi trebali biti razlog da se uopće postavi pitanje što i kako dalje, ali naravno da nitko ne dovodi u pitanje to da ugostitelji trebaju raditi. Međutim, pogledajte samo kako je to uobličeno u ovom zakonu, o tome da u objektima za koje se vodi postupak ozakonjenja nezakonito izgrađenih objekata, u redu od tih 15.900, zamislimo da postoji u ovoj Hrvatskoj samo dvojica drznika koji to drsko rade, samo dvojica, a ostalih 15.898 su sve ljudi kojima već treći put se događa to, državni tajnik je rekao, jer lokalna uprava nije u stanju to riješiti. To je trajalo već 8 godina i sada se ponovo produljuje. Ali zamislimo samo situaciju koju poznajemo. Imali smo vjerojatno u obitelji te primjere kako se neko drzne i uzme tvoj dio nečega što ste zajedno, braće, sestre, da ne govorim, i uzmu nešto što nemaju pravo, naprave objekt za koji nisu niti uzeli dozvolu jer vide da se može. Niti je to, kako kažete, usklađeno sa stanjem u zemljišnim knjigama, nije usklađeno, da. I sada ono što je ironično u svemu. Ovaj zakon, tvrdite, spriječava nelegalno obavljanje ugostiteljske djelatnosti, da, time i nelojalnu konkurenciju ugostiteljima i iznajmljivačima koji posluju sukladno zakonu. Ali kažem, ako uzmemo samo za primjer ovo dvoje ljudi koje se drznulo i koje radi potpuno, zapravo provodi jedno nasilje, onda možemo zamisliti da netko drugi koji se na to žalio gleda kako se to produžuje i kako iz godine u godinu on nastavlja obavljati. Naravno da nam je svaki ugostitelj koji može raditi je važan, ali prije svega ovo kako ste rekli, oni koji stvarno rade sukladno zakonu, ti su nam prevažni. I moj prijedlog oko ovoga bi bio, kada je tako alarmantno donešeno ovo rješenje zakonsko, ja mislim da bi ipak trebalo na neki način pomoć da se ovih 15.900 slučajeva stvarno stavi kao alarmantno važnu stvar, ako ne za sljedeće ljeto, ali za ono ljeto iza, da se oko toga pomogne i da se ta brojka smanji, ako ikako moguće, barem ispod 50%. Pa onda možda do kraja ovog roka koji ste si zadali, možda se ti 15.900 svede potpuno na nulu. I ono što je pritom najvažnije, da onih mogućih dva drznika, jer kod nas znamo i sami da nema drznika u Hrvatskoj, to je vrlo rijetko, ali da tu dvojicu drskih
ljude koji rade protuzakonito, da i njih ulovimo do kraja ovog mandata, do kraja 24. i da onda znamo da svi posluju stvarno po zakonu.